ima mnogo iskustava koji nama pokažu da neki stvarno brzo napreduju što se tiče prihvaćanja istine. U Danskoj se to desilo. Hosej se često molio Bogu, pa ovo još nije znao. Hosej često se molio Bogu, a kad se ponovno jednoga dana moli da mu Bog šalje nekoga ko mu objašnjava smisao života, kucaju 2 svjedoka na vrata. Što je čuo, sviđalo mu se. Sljedeći dan, već ide u dvoranu. 2 dana kasnije posjećuje drugi sastanak. Dan nakon toga, 3. dan, počne studirati. 14 dana nakon prvoga susreta sa Jehovnim svjedocima shvaća da je pušenje neispravno. Obećaju svečano Jehovi da će prestati, a držaju se svoga obećanja. Iako je popušio to vrijeme 20 do 30 cigareta dnevno. Iako se već 16 godina uvijek iznova jednome mučio da prestane sa pušenjem. Prva 2 mjeseca pročita 12 naših knjiga. Kratko nakon toga započne sa službom. U roku od 4 mjeseca daje se krstiti. Pitanje jeste, ako to tako čuješ, kako stoji sa tobom, sa tvojim krštenjem. Da li i vi imate taj čvrsti cilj? Iako momentalno već ispunjavaš zahtjeve sa objavitelja, zašto još nisi objavitelj? Iako ispunjavaš zahtjeve za krštenje, zašto sa tim činom oklevaš? Svi koji ispunjavaju preduvjete trebaju slijediti primjer etiopskoga službenika o kojem mi u Djelima apostolskim u 8. poglavlju čitamo. Šta je on učinio i što je on kazao? Šta me spriječi da se krštim? Evo, tu je voda. Ja znam što je moja obaveza pred Bogom. A zašto je važno da i vi tako mislite? U poslanici Jakovljevoj u 4. poglavlju u 17. stihu možemo čitati: jer koji zna dobro činiti i ne čini, greh mu je. Kako bi mogle ove reći vama da pomognu? Šta želi Jehova vidjeti? Jehova želi vidjeti i kod vas dela koja odgovaraju vašem znanju. Ako znaš da je Jehova pravi Bog, ako znaš što Jehova zahteva od tebe, ako znaš da Jehova očekuje da mu se predaš, onda u stvarnosti grešiš svaki dan. Promašiš svaki dan cilj ako odgodiš koju odluku. Da budiš objavitelj i da se daješ krstiti. Odluku da se uzmeš stav na Jehovinoj strani i da se daješ krstiti treba biti donešena od tebe. I mi te molimo, poduzmi taj važni i hrabri korak.